I sad trenutak istine. I pozdravljaj, dobrodošli u novi video. U današnjem videu ću vam pokazati kako napravite ovakvu lampu za vašu garažu. I kad se obrusi, treba da izgleda ovako, skroz glatko. Sad još da ga zavarimo. Ovo je bila prva ruka, ima falinki, ali ćemo druge ruke popraviti.
I kada se sve ofarba, trebalo bi nekako ovako da izgleda, kao što vidite. E sada unutra ćemo baciti napajanje i kontroler i ovdje oko spirale ćemo baciti letraku. Evo ga i glavni majstor došao da provjeri šta se radi. Arti, šta je bilo? Pa idemo dalje. Opa, ali je teško ovo. Ne može ga izdignemo. E, sad na redu dolazi, kao što sam rekao, led traka. I da ubacimo dole neko napajanje. Znači sad ove dve žičke plus i minus za ovaj traku ćemo baciti od ozdo kroz neku rupicu, sad ćemo vidjeti kroz koju koja se najbolje hvata. Naprimjer ovako. Čak sam je malo nezgodno. Evo ga. Gledaj, baksu sad neće. I sad trenutak istine. E, ček da ugasimo osvjetljenje ovdje. I evo ga. Lampa za garažu je gotova. Po meni izgleda baš cool. I evo ga. Ja sam je smjestio ovdje u ćošku. Baš se lepo slaže sa ostatkom.